Meni se visoko uvijek, meni je ostalo to i kao kad sam ovdje bio gimnazijalac, da nije ono bolesno radikalizirano. Ja mislim da ima visoko potencijal, ne bih želio ovdje sada gajiti nekakve ružičaste iluzije. Ali ima, ja mislim da kao i sva ova zemlja, osobito kod Bošnjaka, Bošnjaci stoje pred jednim pitanjem, a tako mislim zato što oni imaju glavnu vlast ovdje, stoje pred pitanjem hoće li se kasabirati. Hoće li visoko postati jedna prljava kasaba? Time ja ne kažem da trebaju zanijekati ono što je u islamskoj tradiciji bitno. Ili će stvarno ići za jednim evropskim što je ona imala, kakav god komunizam bio. I ne možemo zaboraviti da je komunizam u određenom smislu, a i prije naravno, da je visoko imalo tu svoju pluralnost prihvaćanja drugoga na jedan različitiji način. Ja mislim da osobito do Bošnjaka sada stoji ovdje. Što će učiniti? Hoće li visoko ići tradiciji koja umrtvljuje kreativnost ili će svoju tradiciju kreativno iskoristiti u nešto dobro? Ja mislim da visočani, to je mene uvijek zadivljavalo i ponavljam to, nisu bili radikalni, od sporta pa nadalje, pa i vas, evo sad, ne zato što vi intervjuirate mene, nego postoji jedan otpor. Jedan otpor svemu što djeluje ekstremno, isključivo, što djeluje ono što djeluje deklarativno prizemno vjernički, recimo, ili deklarativno prizemno bošnjački, deklarativno prizemno bilo koje strane. Ja bi tako kazao, ne znam kamo će ići. I visoko je dalo, mi znamo, inače i okolica njegova, i ne samo iz bošnjačkog naroda, i ne samo iz hrvatskog naroda zbog ove gimnazije ovdje i katolika, nego i srpskog naroda. Ja moram recimo spomenuti ovdje da je jedan od naših eminentnih intelektualaca je visočan, a nije ni Bošnjak, ni Hrvat, kao što je Ugovlaj Savljević recimo. Ili, ne može se zaboraviti Muzaferija. Ne, ti su ljudi nosili. Ja mislim da visoko taj potencijal ima i u duhovnom smislu. Mislim i visočka medresa gore gdje se ljudi muče da je ustanove i gdje na jednak način imaju ovu dilemu i muku. Kako da te tradicija ne zarobi da postaneš nekakav kao da mimo tebe svijet ono prolazi, ono što se kod nas prije govorilo, ono ga živi mimo svijet, a istodobno da ne poništi, da ne budemo sada nekakvi u nekakvom globalističkom stremljenju da izgubimo taj svoj lokalni pečat. Visoko ima svoj vlastiti ponos. Ja sam tako taj grad uvijek doživljavao. Ali taj ponos ne smije biti isprazan. Nama je suvremeno vrijeme sa nacionalizmom dalo da mi živimo napuhanu prazninu. To se ne bi trebalo dogoditi visočanima. Ja sam visočane promatrao kao radine, skromne ljude koji su imali osjetljivost, živjeli su blizu Sarajeva, ali nisu se dali potkupiti bahatosti velikog grada, ni velike politike, iako je dosta visočana u suvremenoj, osobito bošnjačkoj politici. I istodobno su poštivali ovdje, to je meni ostalo, ja ne mogu zaboraviti moje odlaženje u grad ovdje kad bi nas puštalo i osjećao sam, ljudi su me prepoznavali, nisu me isključivali, znali su da ja dolazim iz gimnazije. Ja ne mogu drugčije nego iz svog iskustva govoriti. A nije jednostavan to put. Ja mislim da je ovdje najviše do Bošnjaka. Hoće li dopustiti, eto ja, nek mi bude i ovo dopušteno kazati, hoće li dopustiti da na jednoj izmišljotini kao što je piramida bude građeno bosanska kultura, ne samo bošnjačka, i da će istodobno se dopustiti da nešto što je mnogo vrijednije u okolici visokoga bude obezvrijeđeno. Hoće li se ulagati u san jednoga opsjenara ili će se ići okrećiti školu, investirati u đake, investirati u svoje učitelje i profesore, investirati u sport, investirati u privredu. Hoćemo mi biti do te mjere religiozno, kako bi kazao, vraćati se religiozno u nekakva vremena koja su totalno prošla, imati nostalgiju prema nečim što je neponovljivo i istodobno biti izgubljeni u ovome svijetu.
To je zadaća svih nas. A osobito mislim oni ljudi, mislim zato što su Bošnjaci, a zato pozivam na odgovornost negdje bi. Ne mislim da su oni krivi, nego nose tu vlast. I svi drugi koji su tu ne bi trebali izbjegavati susrete. Ja mislim da ono što nedostaje i Visokom i svugdje. Vi ste tu bili preoptimistični. Počelo je biti samo zadovoljstvo među svojima. Pa se drugoga ne upoznaje. Pa se ponovno ima zazor od drugoga. Da ne kažem nekakva averzija prema drugome. Mislim da trebamo ići jedni drugima, razgovarati. Da vidimo da ima ta ljudska čežnja sretnog života, želje za sretnim životom kod svakoga. Ja bih želio da Visoko bude i dalje prepoznatljivo, ne samo kao vrijedni i čestiti trgovaca, nego Visoko je mjesto i njegova okolica po kome je čitava zemlja dobila ime. Ovdje je Bosna. Ja ne bih to želio izreći kao parolu. I ako je ovdje Bosna, i ako taj bosanski duh želi preživjeti, on ne može biti samo bošnjački. To je ono što nije dostatno upoznato u Visokom i naš prvi samostan. U Milima ili današnjim Arnautovićima. I kad su se fratri 900. ovdje vratili, naravno da je bilo čak i među njima, oni kućite među muslimane. Franjevačka zajednica Bosno-Srebrena i jedna od njezinih glavnih institucija, to je Franjevačka klasična gimnazija, sjemenište u Visokom, baš ova Visočka gimnazija, ona je u određenom smislu to gledalo te povijesti. A ogleda se u ovome. A u tome vidim i Ignacija. Samosvojna, skromna, ali odlučna. Uza sve svoje i nesavršenosti i ovako mane ima jednu, baš ovo što njeguje određenu vrstu tog kršćanskog, ali bi kazao čak i ljudskog univerzalizma, pluralizma.